pozdrav dragi ljudi. Evo, kao što i sami vidite, pada kiša, malo sam pokisnuo, ali da ti budem iskren, nije mi pokisnulo samo tijelo, već sam pokisnuo malo iznutra. I znam da to baš i nije moguće potpuno, ali želim s vama podijeliti emociju koja me prati ovih dana. Pitat ću tebe, a vjerovatno ćeš se i složiti sa mnom. Znaš onaj osjećaj kad se trudiš, boriš i onda odjedanput zid, praznina, bezvoljnost, posumnjaš i u sebe i u svoj put. Odjedanput milion upitnika, odjedanput ništa više nema smisla, odjedanput kao da je sve uzalud. Teško je u tim danima vidjeti iza zida. Ne pomaže ni knjiga, ni pjesma, ni riječ ohrabrenja, a i Bog kao da je daleko šuti. Moliš se ti, rođo moj, ali jednostavno suhoća neka, ne vidiš rješenja, kao da je sve izgubilo svoje neko značenje. I tako ti ja, rođeni moj, umjesto stana i borbe sa destruktivnim mislima, bježim van, na svjež zrak, na hladne, ali meni drage šipke. Jer moraš nekako izbaciti uljeza besmisla iz sebe, najgore je to držati sve u sebi. To je poput tempirane bombe, znaš sam. Kako da ti kažem, volim te šipke, teške su, nemaju milosti niti simpatičnosti, no smatram da puno toga mogu dati jednom muškarcu. Svaki trening moraš pobijediti sebe, fasuješ ti, rođeni moj, žuljeve i upale, ali se isplati. Parafrazirati ću izjavu od jednog prijatelja, moga prijatelja. On je izjavio da je nesretan muškarac koji nije upoznao radost teškog fizičkog rada. I da ti budem iskren, smatram da u tome ima istine. Nisu danas svi poslovi naravno takve vrste da su teškog fizičkog rada, pa čak ni moj posao, no zato je dobro uključiti si malo teže fizičke aktivnosti, a tko nije neka proba pa će znati o čemu pričam. Da se mi vratimo na temu. Tko god traži smisao, nailazi na oblake i magle kroz koje nam je koračati. Nitko od nas nije sam i ne može kroz život sam, ali određene dionice života moraš sam proći. Pogledati strahu u oči i usuditi se, prekositi mu, suprotstaviti se, pa i onda kada jedino što imaš su upitnici. Ne volim iskreno teške dane dok traju, ali ih volim kada prođu. Puno je posla i nije lagano posaditi sjeme i obrađivati zemlju, ali je lijepo kada ubereš plod i uživaš u njemu. Tako je i s nama, jel tako? A, tako je. Bez teških dana ne bi znali cijeniti dobre dane. Bez teških dana ne bi bili izgrađeni ljudi i snažni ljudi. Bez teških dana ne bi znali razumjeti drugoga i biti im oslonac, a ako se zlato u vatri oblikuje, kako li je tek s nama koji vrijedimo mnogo više. I ne treba se bojati nejasnoća, ne treba se bojati ako ne znamo točno što sa našim životom, gdje bi htjeli ići, tko smo, što smo, gdje smo i kako smo. Ne treba se bojati poraza, dok se samo za te stvari zapitamo, već je znak da smo na dobrom putu. I ono što sam duboko uvjeren, na leđima života nosimo ušiven upitnik. Iskonsko pitanje zašto? Djelomična je naša spoznaja, ali što bi čovjeku značilo da odmah sve zna, kad ni ono malo što može spoznati rijetko kad šljivi više od 2%. Iskreno, draže mi je kad se čovjek trsi, kad se bori, kad traži istinu na iskren način, nego kad kao prazna bačva stoji, bez pitanja zašto je tu, tko je i kamo ide. Ma nemoj biti niti ovca. Ni istinu čak nemoj uzeti zdravo za gotovo, već provjeravaj, uvjeri se te prioni uz nju. Istina se ne boji provjere niti sumnje, već dapače, tada je još vidljivija, još jače svijetli. Nemoj se zato bojati ako su vrata na koja kucaš zatvorena, više kuca i vići jače, a i pogledaj da li ima još koja vrata u tvojoj blizini, možda je rješenje drugog oblika nego što zamišljaš. Život je težak, ali i lijep. Ako to ne osjećaš, onda vjeruj. Fučkaš osjećaje, oni su promjenjivi. Fučkaš mene koji sam ovih dana, možda je ravna linija, ali osjećaj će proći. Bitan je temelj na kojem čovjek stoji, a to je, frende moj, stalno, stabilno, nema razloga za strah. Pa mu nemoj onda ni dati prostora. Živio.